Pokrila sam se za Kurban Bajram, ono što sam doživjela u godinu dana me jako rastužila, to je podjela među sestrama. Mnogo se gleda u tuđe greške te da li sestra nosi hijab, himar ili nikab, što sestre između se gledaju kako su bolje jedne od drugih, tako dalje, tako dalje. Jedno dugo pitanje koje je evo iznijela naša jedna sestra, radi se o tome da je ona primijetila da žene koje su pokrivene, između se imaju velike podjele, shodno tome kako koja se nosi, što, što je definitivno neispravno. Znači, svakako da mi treba da posjećemo ljude da se pokriju na ispravan način. Kad kažem ljude, mislimo ovdje konkretno naše sestre. Znači, žena treba da nosi ispravnu odjeću, hijab, onako kako su to pojasnili islamski učenjaci. Sada da mi ljude kvalificiramo po tome da li neka žena nosi nikab, da li neka nosi hijab, da li neka nosi e, neku boju i tako dalje i na osnovu toga da se sortiramo, da se družimo, da se povezujemo i da vrednujemo ljude, to je apsolutno neispravno. Može se desiti da žena ne nosi nikab, a da je bogobojaznija i da je čestitija i moralnija i da više i badeta ima i da više udjeljuje na fakir i da, da, više i badet prodi od žene koja je pod nikabom i može se desiti obrnuto, može biti žena pod nikabom a da je bolja od žene koja nosi hijab i tako dalje, tako da ne smije to biti razlog ne smije to biti nikako razlog kvalificiranja ljudi, vrednovanja ljudi. Mi smo braća muslimani. E, ako primijetimo da neko radi nešto što je neispravno, mi ćemo ga na lijep način posavjetovati, a i možda ta njegova greška nikako ne znači da je onaj ko ga savjetuje bolji od njega. Već mu ukazuje na tu grešku koju kod njega primijetio, a ko je bolji, to samo uzvišeni Allah te Allah zna.